Alen Gržinić novi je predsjednik Kluba mladih IDS-a. Odlučeno je tako na 15. saboru Kluba mladih IDS-a u Pazinskom spomen domu. Na saboru je izabrano novo vodstvo mladih IDS-a koje čine potpredsjednici Antonela Pamić, Luka Pilipović i Gianluca Draguzet, te članovi predsjedništva Ivana Lovrić, Valentino Flego, Iva Zajc, Tea Cvek, Bruno Jurada, Ivan Rabar, Lea Štifanić i Ivana Ladavac. Za glavnu tajnicu izabrana je Sara Mužina. Zahvalivši se na ukazanom povjerenju, novoizabrani predsjednik Kluba mladih IDS-a Alen Gržinić iz Draguča u svom nadahnutom govoru istaknuo je zašto bi se danas mladi uopće htjeli baviti politikom. Angažiranjem mladih, ali ne i njihovim uključivanjem u donošenje odluka, gubi se sam interes mladih za politikom. S druge strane, ako ih se uključi i sluša, dobivamo visoko motivirane ljude koji žive za ono što rade, kazao je Gržinić dodajući: mladi, vjerojatno kao nikad do sad, imaju različite prioritete. Više od promašenih ideoloških rasprava, njih zanimaju obrazovanje, klimatske promjene, nove tehnologije i poslovi budućnosti. To su teme koje će biti u fokusu našeg budućeg rada i oko kojih pozivam sve mlade da nam se pridruže. Dosadašnji predsjednik Kluba mladih IDS-a Marin Lerotić zahvalio se svima na podršci koju je uživao tijekom dosadašnjeg mandata, ali i na doprinosu stotina i stotina mladih u kreiranju, odnosno provedbi politika za mlade. Potpredsjednik IDS-a Renato Krulčić čestitao je novoizabranom vodstvu i poželio im puno uspjeha u budućem radu, napomenuvši kako su mladi u Istri iz godine u godinu sve veći kreatori politika i pokretači razvoja svojih lokalnih zajednica, a IDS je stranka koja bezuvjetno vjeruje mladima.